Radnici Vinkovačke drvne industrije Spačva prekinuli su danas štrajk u koji su stupili 30. kolovoza zbog neisplate nekoliko posljednjih plaća, odnosno zbog općenito loše situacije u ovom drvnom gigantu s oko 750 zaposlenika. Radnici Spačve žalili su se kako su problemi u tvrtki godinama gomilaju, te da plaće dobivaju na nekoliko rata, a isplaćuju im se djelomično i u bonovima. U sindikalnu potporu HUS-a i Saveza samostalnih sindikata radnici su se danas ipak vratili na posao. Direktor Spačve Dario Puljiz pismeno se obvezao isplatiti ostatak plaće za srpanj i kompletnu plaću za kolovoz do petka 7. rujna, a obećao je i da nitko od radnika štrajkaša neće snositi posljedice zbog organizirane obustave rada. Nakon proljetnog dijela javnih radova i ljetne stanke u općini Darda ovih dana javni su radovi ponovno započeli na zadovoljstvo općinskih vlasti, ali i mještana. Zanimanje je ponovno bilo višestruko veće od broja radnih mjesta, no načelnik se nada kako će uspjeti zaposliti još ljudi pod kraj mjeseca. Naime, javilo se 360 osoba, a radnih je mjesta bilo samo 57. Kriteriji za odabir uglavnom su socijalnog karaktera. Prednost imaju obitelji u kojima nijedan roditelj ne radi, a imaju više djece i to školaraca. Podsjetimo, riječ je o 3 mjeseca rada na uglavnom komunalnim poslovima, a mjesečna je naknada 2600 kuna. Članovi HNS-a danas su se pred novinarima osvrnuli na nove podjele Hrvatske na dvije regije, koja se posljednjih dana itekako odrazila na političku scenu. Također dotaknuli su se besplatnog međumjesnog prijevoza za srednjoškolce. Riječ je o modelu po kojem bi svi učenici koji žive dalje od 5 km od svojih srednjih škola dobili 100% subvencioniran prijevoz. Prvotno je bilo zamišljeno da će država sudjelovati s 50%, županija s 25% i 25% općine. Dok je vlada, kako ističu u HNS-u, u međuvremenu povećala svoj udio sa 50 na 75% subvencije, županija je svoj smanjila na svega 5%. Ukoliko se ne nađe ubrzo neko novo rješenje, prijevoz učenika bi mogao biti upitan, zaključili su. S početkom školske godine započinje i predškolska. Mališani se vraćaju u svoje vrtiće svojim tetama i prijateljima uživati u igri, a istovremeno i učiti. U Osječki centar za predškolski odgoj upisano je 2500 djece, no mjesta u pojedinim vrtićima još uvijek ima. Popunjeni su Sjenčica, Latica, Bubamara te pojedine skupine u Jabuci i Pčelici. Roditelji koji bi htjeli upisati dijete trebaju se javiti u centar i pronaći najprihvatljivije rješenje. Iako većih i značajnijih ulaganja u vrtiće ove godine nije bilo, ljeto su iskoristili kako bi popravili igrala i obojili ograde vrtića. Velika novost ovogodišnjih 47. Vinkovačkih jeseni koje počinju u petak 7. rujna zasigurno je najava najvećeg kola na svijetu. Najavljeno je za nedjelju 16. rujna nakon svečanog mimohoda ulicama grada. Najveće kolo na svijetu bit će dugačko 3 km, a zaplesat će se na stadionu Cibalije nakon mimohoda i činit će ga sudionici manifestacije u narodnim nošnjama iz cijele Hrvatske, najavio je predsjednik organizacijskog odbora Mladen Karlić, te dodao kako uz ovo glavno kolo koje čine sudionici, na ulicama grada očekuje gotovo 50.000 posjetitelja koji će istovremeno otplesati kolo na trgovima po cijelom gradu. Nogometašice Osijeka na impresivan su način otvorile novu domaću prvoligašku sezonu. U susretu prvog kola odigranom na igralištu Mačkamama, Osječanke su pobijedile ekipu Rijeke čak sa 14:0. Trebao je to biti derbi kola jer očekivalo se kako ovog ljeta pojačana ekipa Rijeke može biti ravnopravniji suparnik branitelju naslova Osijeku, koji je zadnja 2 naslova osvojio s maksimalnim brojem bodova. 4 pogotka za osječki sastav postigla je Joščak, po 3 Kalamiza i Lojna, dok su se po jednom u listu strijelaca upisale Šalek, Culek, Cepernić i Andrlić. Za sutra nam prognostičari najavljuju promjenljivo poslijepodne i pretežno oblačno vrijeme. I dok će u većem dijelu zemlje sutra biti kiše, izgledi za željene oborine u Slavoniji i Baranji su vrlo mali. Uz slab vjetar temperatura zraka ujutro će se kretati od 14 do 19, a tijekom dana većinom od 25 do 30 stupnjeva Celzijevih.